Eto, kreće još jedan ciklus predstavljanja deficitarnih zanimanja na području Krapinsko-zagorske županije. Znamo da to već traje popriličan broj godina. Da li možda postoje neka nova zanimanja koja su se pojavila kao deficitarna? Pa evo, Krapinsko-zagorska županija zaista već dugi niz godina u suradnji sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, našim područnom uredom iz Krapine, obrtničkom komorom, gospodarskom komorom i svim našim srednjim školama sa područja županije obilazi osnovne škole. Uglavnom trudimo se da to budu učenici i učenice 7. i 8. razreda i njihovi roditelji. Predstavljamo zapravo srednjoškolske programe koje mogu učenici 8. razreda nakon što završe osnovno školsko obrazovanje upisati na području Krapinsko-zagorske županije. Poseban naglasak stavljamo na deficitarna zanimanja, odnosno ona zanimanja koja zaista su izuzetno potrebna tržištu rada. Zapošljavanje na području Krapinsko-zagorske županije možemo reći da je na vrlo visokoj razini, malo je nezaposlenih, ali je tu i deficitarna zanimanja su. Pa definitivno, u Krapinsko-zagorskoj županiji, ako uspoređujemo broj nezaposlenih osoba danas i prije 10 godina, broj zaposlenih osoba u istom razdoblju je tu negdje, znači povećao se broj zaposlenih osoba, tako da evo, možemo zaključiti da nema puno odljeva radne snage s područja Krapinsko-zagorske županije. Naravno, deficitarna zanimanja su već tradicionalno deficitarna na području Krapinsko-zagorske županije, možemo govoriti o nekakvih 20 zanimanja i Hrvatski zavod za zapošljavanje, područni ured Krapina, svake godine izrađuje listu preporuka za obrazovnu upisnu politiku i politiku stipendiranja u kojima se zapravo preporučuje povećati broj upisanih i stipendiranih učenika ili studenata, s time da postoji i ona druga strana tih preporuka, to su zanimanja u kojima se preporuča smanjiti broj stipendiranih učenika i studenata i ta zapravo brojka je iz godine u godinu sve manja. Deficitarna zanimanja su postala dosta veliki problem posljednjih godina u obrtništvu. Postala su problem sva zanimanja, deficitarna su sva nam postala, tako da nemamo, evo, nema ničega od keramičara, bravara, znači kaj god ima na tržištu, mislim nema ljudi na tržištu, tako da nam je sve deficitarno i zato ova promocija obrtničkih zanimanja jako dobro dolaze da djeca počnu malo gledati na ta obrtnička zanimanja na drugi način. Da je to ipak perspektiva nekakva. Da, ipak ono kad čovjek svojim rukama napravi ima posebnu vrijednost. Normalno, jer ruke nikad ne bude, nijedan stroj mogu zamijeniti. Ruke majstora budu uvijek ruke majstora i cijenjene i ko bude neke znal napraviti, ne bude sigurno ni kruha gladan i mogu bude sebi osigurati normalan život. U samom gospodarstvu koji profili zanimanja su najpotrebniji? Pa ja bih rekao, potrebna su nam sva. Potrebni su nam mladi ljudi, potrebni su nam ljudi različitih znanja. Danas je vrlo teško prognozirati koje su to specifična zanimanja koja će biti potrebna tržištu za 4, 6 ili 8 godina. Ali sigurno je da mladi ljudi sa motivirani sa različitim znanjima će naći svoje mjesto na tržištu. Zapravo kad čovjek malo razmišlja o gospodarstvu, o svemu, o razvoju društva, pojavljuju se zanimanja kojih recimo prije par godina nije bilo, danas su već postoje, sigurno bude tako i s nekim novim zanimanjima kojih danas nema, ali za par godina budu tu. Sigurno da bude, sigurno će se pojaviti zanimanja za koje niti i poslovi za koje niti ne znamo da postoje, ali sam isto tako uvjeren da marljivi, školovani, pametni, vrijedni ljudi će uvijek imati svoje mjesto na tržištu,